Dolina Neretve treću godinu zaredom svjedočila velikom športskom događaju maratonu lađa od Metkovića do Ploča. Ideja o očuvanju lađe, simbola višestoljetnog opstanka cijele Neretvanske doline, koja je prije nekoliko godina potakla od nekolicine entuzijasta predvođenih Milojkom Glasnovićem, u kratkom je vremenu postala velika športsko-turistička manifestacija. Na ovogodišnjem trećem maratonu Neretvanskih lađa sudjelovalo je rekordan broj ekipa, njih 26 iz svih mjesta Neretvanske doline. Hladnu Neretvu kojom su brazdali gusari kneza Domagoja preplavili su njihovi nasljednici iz Metkovića, Vida, Vidonja, Momića, Kule Norinske, Krvavca, Opuzena, Donjanja Donjih, Vlake Komina, Banje Šarića, Struge, Stabline, Čeveljuše, Stabline Ploča i Bačine. Ove su godine na utrci nastupile i tri posade iz Vrgoračkog kraja, Župe, Brista i Lukavca, te kao posebna atrakcija ekipa iz Australije, sastavljena od potomaka iseljenih australskih Hrvata. Same pripreme za ovaj veliki športski spektakl trajali su puna 4 mjeseca u organizacijskom dijelu, dok su one natjecateljske trajale i puno duže. Jer, kako kažu Neretvani, pobijediti na maratonu nije samo veliki športski uspjeh, to je ujedno i pitanje časti, hrabrosti i ponosa. Pojedine su ekipe već u travnju veslale Neretvom, a svi u strahu od protivnika kao termin najčešće odabirali noć, kako bi se ljutim suparnicima na stazi sakrila taktika i način veslanja. Uvodni dio spektakla počeo je već nekoliko dana ranije, kada je Opuzenu održana brzinska utrka za startne pozicije na samom maratonu. Ispod starog Opuzenskog mosta pred nekoliko tisuća znatiželjnika, sve su posade nastojali izboriti što bolje vrijeme za startnu poziciju u samoj finalnoj utrci. Na tom svojevrsnom službenom treningu najbolje prolazno vrijeme zabilježila je posada Vidonja ispred Rogotina i Domagojevih gusara iz Vida. Koliko je pole position važan, najbolje su pokazale prve dvije utrke jer su u pravilu oni s najboljih startnih pozicija svoj nastup završavali u samom vrhu poretka. Inače, na utrci je u nazočnosti sudačke komisije održano i mjerenje i vaganje svih lađa što je strogo propisano natjecateljskim pravilnikom. Koliko je to važno, najbolje će se vidjeti kasnije nakon završetka finalne utrke. No, bilo kako bilo, osvanula je i ta dugo očekivana nedjelja u Metkoviću, dan kada se održava velika maratonska utrka. Prije samog starta utrke, središnjom gradskom ulicom održan je mimohod svih sudionika, od kojih su neki bili posebno maštoviti. Prije svega se to odnosi na simpatičnu momčad slikovitog imena Žabe i Komari, a po običaju najbučniji su pri službenom predstavljanju bili veslači Pločanske Torcide koji su na maratonu nastupili sa dvije posade. Sve sudionike Neretvanske utrke prije samog starta blagoslovio je splitsko-makarski nadbiskup Marin Barišić. Sukladno tradiciji, start je i ove godine bio ispod mosta u centru grada, ispod kojeg su sve posade krenule u 25 km riječnom stazom udaljene Ploče. Čelni ljudi iz organizacijskog odbora najviše su strahovali upravo oko starta, gdje je zbog velikog broja pratećih brodova i najveća mogućnost eventualnih nesreća, no nakon što je utrka započela i oni su mogli odahnuti. Ovo je vjerojatno najveća manifestacija na veteranu. 503 takmičara, 503 čovjeka su u organizaciji koji skrbe o tim ekipama. Ako vam kažem da danas imamo 120 ljudi koji brinu o zdravstvenoj zaštiti naših ljudi, i ljudi koji će dočekati dolje od Lučke kapetanije do policije preko 200 ljudi. Kao što vidite, uz Neretvu prati sigurno ovaj maraton preko 35 ili 40 tisuća ljudi. Onda uistinu tu treba utrošiti daleko više i snage i znanja i daleko više treba ljudi uključiti. Mislim da će maraton, kao što vidite i sami, imati jednu sjajnu budućnost. Od samog starta jasno su se nazirali najveći favoriti za osvajanje velikog prijelaznog štita kneza Domagoja, što je i prva nagrada maratona. Nakon nekoliko stotina metara počele su borbe za što bolju poziciju i povoljni vjetar. Upravo je vjetar i ključ uspjeha, s obzirom da je pravilno usmjeravanje lađe preduvjet za dobar rezultat. Bolji poznavatelji veslanja na Neretvi tvrde da je iznimno važno povesti utrci, jer je kasnije izuzetno teško preteći lađu ispred sebe. No za razliku od onih najbržih koji su krenuli punom snagom, bilo je i onih koji su jasno pokazali da je njima ovo prije svega zabava i prigoda za dobar provod. To se posebno odnosi na skupinu Žabe i Komari, te predstavnike Torcide iz Ploča. Pripadnici poznate navijačke skupine nisu štedjeli svoje rekvizite, dajući time poseban ugođaj samoj utrci. Sve to, naravno, uz zvučnu podršku gledatelja, koji su tijekom trajanja cijele utrke stvorili pravi južnjački ugođaj. Prema riječima organizatora, pretpostavlja se da je maratonu nazočilo više od 50 tisuća gledatelja.
od samog starta ispod Metkovskog mosta najbolje je krenula momčad Komina ispred Rogotina i posade gusara također iz Komina. Podsjetimo, Rogotin je dvostruki pobjednik maratona, a u ovom trenutku vodeći Komin prošle se godine okitio srebrom. U slučaju eventualne pobjede Rogotinu bi za slavenički hat-trick u trajno vlasništvo pripao i štit kneza Domagoja. Nekoliko riječi i o samom natjecanju. Riječna staza od Metkovića do Ploča duga je 25 km. Svaka posada sastavljena je od 10 veslača, kormilara i bubnjara koji svojim udarcima daje ritam zaveslanja. Koliko je utrka naporna, najbolje kazuje podatak da je svaki od 10 veslača od početka do kraja utrke morao napraviti oko 9000 zaveslaja u nešto više od 2 sata. Sigurno da takvi napori iziskuju maksimalnu tjelesnu i psihološku pripremljenost svih veslača. Najvažnije je pravilo da sve momčadi imaju pravo na izmjenu 6 veslača u Opuzenu. Taj se dio također posebno uvježbava, a sudeći po viđenom, ozbiljno se mogu zabrinuti momčadi McLarena i Ferrarija, jer su sve promjene obavljene gotovo nevjerojatnom brzinom. Lađa u punoj brzini doplovi do rive i dok jedan od veslača drži na mjestu, svi ostali u istom trenutku uskaču kao zamjene, vodeći pritom računa u brzini, jer svaka sekunda može biti presudna. Već na toj promjeni ekipa Komina stekla je prednost od 300 metara i već se tada nazirao pobjednik ovogodišnjeg maratona. Kominjani su nakon brze izmjene još jače zaveslali prema cilju u Pločama, burno pozdravljeni od brojnih gledatelja koji su iz svih mogućih pozicija pratili maraton. Cijelo vrijeme utrke navijače je vozio i posebni vlak Hrvatskih željeznica u kojem su mjesta raspoređena sukladno broju posada u samoj utrci. Iza njih na zavine su pristigle posade Rogotina i Gusara koji su na tim pozicijama bili od samog početka. Osim gledatelja pored rijeke, utrku su promatrali i brojni gosti iz pratećih brodova, od cijelog županijskog poglavarstva do gradonačelnika Dubrovnika, Ploča i Metkovića. Naravno da su ovom spektaklu nazočili čelni ljudi hrvatskog turizma, jer je maraton Lađa svakako ukazao na sve blagodati Neretvanske doline u kojoj priroda očito nije škrtarila. Promoviranje Lađe ujedno i promocija neretvanskog turizma, koji je upravo zahvaljujući ovoj manifestaciji krenuo krupnim koracima naprijed. Činjenica da se oba dvije obale rijeke prate gledatelji, da će veliko finale biti u Pločama, da je bio veliki ispraćaj na startu u Metkoviću, pokazuje da će iz ovoga proizaći jedna pozitivna energija i aktivnost i osmisliti se da i turistički programi s mora zađu dublje u Neretvu i da turistički autobusi dođu u Neretvu i da tu drugu vrstu ponude koja ovaj prostor ima afirmiraju. Nakon izmjena u Opuzenu, Lađe su nastavile prema mjestu Banje Rastoke gdje su prema planu utrke skrenule u desni pritok Crnu rijeku i nastavili preko Rogotina do Ploča. Tko na Banju prvi uđe, sve su šanse da pobjednik bude, taj se stikne s himne maratona i treću godinu zaredom pokazao točnim. Nakon ulaska u Banje, Lađe su nastavile prema 8 km udaljenim Pločama. Prvo od mjesta kroz koje su prošli bio je Rogotin gdje im je priređen posebno svečani doček. Mjesto koje je iznjedrilo pobjednike prva dva maratona nalikovalo je mjesto u srcu brazilskih karnevalskih svečanosti. Velika bakljada i frenetično navijanje dočekale su sve sudionike, prije svega drugoplasirani Rogotin koji je u tim trenucima još uvijek pokušavao dostići vodeću Lađu. Bilo i onih koji su od silnog uzbuđenja skakali u Neretvu, bilo i doduše i silnog zviždanja ekipi Komina, no sve to samo šport. Ubrzo nakon toga Lađe su počele ulaziti u Ploče, u čijoj luci bio i sami cilj maratona. Prema slobodnoj procjeni na Pločanskoj rivi bilo 20.000 gledatelja koji su burno pozdravili pobjednike maratona momčad Komina. Njihova je Lađa od prvog trenutka bila u vodstvu i nakon iznimno zanimljive borbe prva prošla kroz ciljnu ravninu. Kominjani su za 2 sata i 12 minuta prešli 25 km dugu riječnu stazu. Njihovom slavlju nije bilo kraja, a pridružili su im se njihovi brojni navijači koji su u međuvremenu pristigli u Ploče. Ovo je najmlađa ekipa na maratonu. Sigurno najmlađa ekipa na maratonu. Njih 70% je ispod 20 godina. Pripreme su bile duge i teške, napore za ove mladiće koji su ostavili svoje cure, nisu izlazili po kafićima, nego naporno radili od 9 navečer do ponoći i 1 sat u noći. A tradicija Komina, Komin je vezan za vodu. Komin je, kako bi rekao, Komin živi na vodi, Komin živi na Neretvi. Neretva je žila kucavica Komina.
Mi svaki dan prelazimo Neretvu nekoliko puta da bi došli do svojih polja. Znači, sa Neretvom živimo. Srebrno postolje dograbili su veslači iz Rogotina, pobjednici prva dva izdanja Neretvanskog maratona, i ovdje su važili za najveće favorite, jer za njih kažu da su najbolji ribari, veslači i vaterpolisti. Nažalost, dvostruki su slavljenici na cilju u Pločama bili silno ljuti, jer su prema njihovom mišljenju nepravedno ostali bez pobjedničkog štita. Želim reći ovom prilikom da je ekipa Rogotina moralni pobjednik maratona Lađa 2000. jer smo spasili od propadanja tradicionalnu neretvansku lađu u kojoj smo odveli ovaj maraton. Mi smo htjeli bojkotirati maraton, međutim na nagovor organizacijskog odbora mi smo pristali. Znali smo da ima nepravilnosti, znali smo da ne možemo pobijediti, ipak smo učestvovali. Naime, prema njihovom mišljenju, pobjednički brod nije izgrađen sukladno natjecateljskom pravilniku. Zbog nešto užeg dna i lakšeg materijala od kojeg je izrađena, kominska je lađa stvarala puno manji otpor u vodi i tako dobila na brzini. Naravno da smo pojašnjenje morali potražiti od alfe i omege cijelog spektakla Milojka Glasnovića, utemeljitelja Neretvanskog maratona. Veslamo u Neretvanskoj lađi koje nema nigdje na svijetu nego samo u Neretvi. Međutim, sport je učinio da su se te male lađe devalvirale ne samo od jedne nego od svih kore ekipa. Ja za iduću godinu obećajem isključivo Neretvansku lađu u takmičenju. Veliki Domagojev štit pobjednicima je uručila Vjera Šuman, izaslanica predsjednika Republike, pod čijim je visokim pokroviteljstvom utrka i održana. Osim štita, njima je pripala i novčana nagrada u iznosu od 25.000 kuna. Drugoplasirani Rogotin dobio je mali štit u trajno vlasništvo, te ček u iznosu od 15.000 kuna. Brončano odličje osvojili su gusari iz Komina ispred momčadi Župe Bistra i Stabline. Ostale nećemo nabrajati jer neki nisu bili zadovoljni svojim plasmanom, no još se jednom potvrdilo da je važno sudjelovati. Kao kuriozitet svakako treba naglasiti da je među posadama bila i ona sastavljena od rukometaša Metković Jamba. Športski ponos cijele Neretvanske doline opušao se i u maratonu i na kraju zauzeo solidno 12. mjesto. Metkovski su rukometaši na sami maraton stigli izravno s priprema koju su obavili u Slovenskoj Rogli. Prije početka priprema, ono razdoblje, ono mjesec dana smo bili slobodni i trenirali smo. Vesla je normalno, trebali smo se pripremiti. Jer 10 nas je prvi put u životu vidjelo i lađu i veslo. Iako jesmo Neretvani i Metkovčani i sve to skupa, ali eto. Ja mislim da smo to solidno odradili. Mogu reći da su me prošli trnci na samom početku, na samom startu, kad sam vidio onoliko ljudi. I kad je nadbisok sam je blagoslivio, mogu reći da se naježio konika u životu, osjećao sam se kao pravi Neretvanin i kao pravi veslač. I mogu samo reći da mi je drago da smo nastavili slijediti korijene ovih starih Domagojevih lađara i da ćemo nastaviti tu tradiciju, nećete ne vjeriti. Kada je pokrenut prije dvije godine, na maratonu je nastupilo 18 ekipa. Prošle godine Neretvom veslalo 25, a ove 26 lađa. Sve to svakako je razlog za veliko zadovoljstvo svih ljudi koji se brinu u njegovoj organizaciji. Utrka je prošla po meni fantastično što se tiče aktera, samih lađara, što se tiče ovih brodova, možda imam puno zamjerke, ali mi se učimo svake godine i nadam se da će idući maraton konačno ljudi na Neretvi shvati da treba maratonce da pustu, da voze, a ne njima smetati sa brodovima. A što se tiče samog spektakla i samih maratonaca, ja sam izuzetno zadovoljan, bilo je tu problema, ali mi smo udruga tek u začetku i mi ćemo sve probleme zajednički morati riješiti. Svečanom dodjelom pokala završen je treći maraton lađa Neretva 2000. Nakon više mjesečnih priprema, treninga i samog natjecanja, po završetku su odahnuli svi. Ponajviše supruge natjecatelja koji su protekla tri mjeseca zanemarili većinu obveza i veslali na Neretvi. Zadovoljni su organizatori jer je na kraju sve ispalo dobro. Ispunio se njihov osnovni moto koji glasi da lađa nije zbog maratona, već je maraton tu da bi se očuvala neretvanska lađa u svom izvornom obliku. Ali najzadovoljniji je svakako vodeni svijet Neretve, jer će nakon maratona i jegulje i žabe pronaći svoj mir. Neretvom, Norinom, Crnom Likom i Malom Neretvom nakon maratona ponovno veslaju samo liske. Veslaju u svom carstvu trstike i mandarine i sve tako do idućeg 4. maratona lađa. A tada će ponovno Neretvom zaploviti lađari, nasljednici kneza Domagoja, u svoju dobro poznatu himnu. Neka grmi, neka siva, Neretvom se pisma piva.
čuće se za nju.